Znakovni jezik jedan je od načina da osobe koje imaju poteškoće sa sluhom i govorom ostvare nesmetanu komunikaciju s okolinom. Iako to nije uvijek jednostavno, slični primjeri postoje. Ja sam Salem Hođić i donosim jednu takvu priču o dječaku Zejdu iz osnovne škole Osman Nakaš, kojemu je njegov razred na specifičan način pomogao da pohađa školu. U nastavku priča i itekako vrijedna pažnje. Sjećate li se učiteljice Sanele, zahvaljujući kojoj je cijeli razred Sarajevske osnovne škole Osman Nakaš naučio znakovni jezik kako bi mogli komunicirati sa svojim drugarom koji ima poteškoće sa sluhom? Ova priča ima i nastavak. Zahvaljujući predanom radu učiteljice, ali i svih Zejdovih drugara kao i logopeda, ovaj doskoro njeni dječak sada izgovara prve riječi. Prije nešto više od godinu dana, čitav svijet je upoznao dječaka Zejda iz osnovne škole Osman Nakaš u Sarajevu i gledao kako mu njegovi drugari iz razreda nesebično pomažu da prevaziđe svoje poteškoće sa slušanjem. U periodu koji je iza njega, Zejd je ostvario značajan napredak i on danas hrabro korača naprijed. Mnogo je veći napredak nego što sam zamišljala. Tu su mnogo pomogli i mediji. Istina, dakle, ova cijela priča ne bi bila ovako jaka bez medija jer su nam pomogli. U smislu da smo dobili sredstva da se da mu se financira asistent, da mu se u stvari financira defektolog koji s njim privatno radi kući. To su relativno skupi časovi. Napori su se isplatili i Zejd više nije onaj isti dječak od prije godinu dana. Zejd je ponekad neki glas ispuštao, sad Zejd priča. Naravno, sad ga ja razumijem jer sam navikla, možda ga vi nećete razumjeti, jer sam ja navikla i znam o čemu priča. Ali mi smo tek drugi raz. Zamislite sad još za godinu dana. Ja se sopim Zejd. Ja Osman Nakaš. Dobro, ideš u osnovnu školu Osman Nakaš. A da li ćeš mi ispričati proljeće? Proljeće. Gledaj. Proljeće. Hajde. Proljeće. Proljeće. Osim učiteljice Sanele, Zejdovi drugari i drugarice iz klupa odigrali su značajnu ulogu u njegovom napretku. Mi kad smo došli u prvi razred, Zejd nije znao ni pričati, a nije znao ni pomalo malo znakovni jezik. Upoznali smo se, igrali smo se, družili smo se. Zejd nije znao znakovni jezik kad je došao, sad je naučio i rečenice, sada uči i lekcije. Neobična priča o Zejdu i dalje nastavlja da privlači pažnju svijeta. O njima je snimljen čak i film. I sad na filmskom festivalu u Wiesbadenu Go East je 1. maja u 1 sat premijera našeg filma i radujemo se tome, to je recimo. Pa se onda nadamo, film je prijavljen na Sarajevo Film Festival, dakle Nijemci su radili, ponavljam, da će premijera filma za naše ljude biti na Sarajevo Film Festivalu. Zejdu želimo još brži napredak u budućnosti i nadamo se da će njegov slučaj biti inspiracija za neke druge slične priče.